Kad ste u Istri, prvo što vam osim vina padne na pamet, vjerojatno je istarski pršut. Zato smo i mi svratili u pršutanu Dujmović. Naše druženje započeli smo pitanjem što je to pršut ako slučajno netko ne zna. Jel ima takvih? Takvih ne bi smjelo biti. Dakle, pršut se zna, naročito da li je istarski ili dalmatinski, on uvijek je od domaće životinje svinje, jel tako? Naš istarski pršut nešto ipak je malo recimo drugačiji od dalmatinskog pršuta. To je životinja stara godinu dana, otprilike napravi nekih 180 kila. U odnosu na obradu malo je drugačiji, znači on je bez masnoće, bez kože, bez masnoće, ali sa ovom zdjeličnom kosti dole. I on je bez dima, tu apsolutno nema dima. On se suši isključivo prirodnim putem. Solenje se vrši u 12., 1. i 2. mjesecu, tako da čim više dobijemo prirodnih uvjeta kod sušenja pršuta. Zašto u Istri i baš u ovom središnjem dijelu gdje smo i proglašeni kao općina pršuta? Jer je tu nekako najidealnija klima gdje dobijamo te sjeverne vjetrove i južne od mora. Znači i s ove točke gdje smo mi danas praktički vidimo Učku i vidimo more. I tu je spoj te klime koja mu daje tu slast i zato se je izrodilo tu 5 pršutara, znači praktički to je 50% pršuta i pršutara u Istri koji se danas ih ima, upravo zbog te klime. Da se Mladen začudio pitanju što je to pršut. Razumljivo, jer obitelj Dujmović ima veliku tradiciju u proizvodnji pršuta. Mi smo se i nekad bavili i uzgojom svinja, i moja familija, i sa tim pršutima. Međutim, 1998. smo napravili među prvim u Istri objekat koji je pod tehničko-tehničkim uvjetima dotjeran jednom suvremenom, ćemo reći mislim tehnologiju imamo starinsku, ali je tehnički objekat napravljen da prati i evropske praktički trendove. Kapacitet pršutarne nije velika, to je obiteljskog karaktera. Ona ima neki kapacitet 3000 komada, a proizvodimo nešto manje. Budućnost ove familijske tradicije bit će upravo samo svake godine, kako i radimo u tih 14 godina, to ste vidjeli na kraju po ovim i medaljama i osvajanjima, težiti samo još jačoj kvaliteti, znači ovoj sirovini da bude pod strogom kontrolom, dakle ja ću raditi na kvaliteti. Da, kad smo već kod medalja, primijetili smo nekoliko različitih šampionskih titula. Ali to ne znači da sam najbolji, znači u biti ja uvijek kažem ja sam u vrhu, jer koliko pratim zadnje vrijeme, zadnjih 5 godina, jednostavno pršut u Hrvatskoj, da li je istarski, da li je dalmatinski, on ide u jedan lijepi, onako da kažemo, vrh. A to je jedan ponos na kraju krajeva i u ovoj Hrvatskoj da imamo dva tipična autohtona proizvoda, Dalmacije i Istre, gdje će sutra biti i u vrhu Europe. Kada već pričamo o tome da imamo možda najbolji pršut u Europi, bilo bi vrijeme da saznamo kako se on proizvodi. Solimo pršut, nekih 10 do 15 dana, sve zavisi od veličine. Soli se, znači s čistom morskom soli, malo uz dodatak papra i u listovima lourovog lista i rožmarina, to su naše bilje autohtone istarske. Poslije ide na neko prešanje, dakle u stvari samo formiranje oblika. To je sve ukupno nekih 20 dana. Nakon toga se pršut diže u posebnu prostoriju gore na kat, gdje se pršut sljedećih 4-5 mjeseci suši u prirodnim uvjetima. I negdje u 5. mjesecu, kao što smo i nekad radili, stavljamo u donju prostoriju gdje pršut praktički zrije sve do navršetka godine dana, a to je onda njegova dob kad on može pomalo ići na tržište. Čuli smo kolika je tradicija proizvodnje u Hrvata, vidjeli neke od nagrada, naučili kako se proizvodi pršut na potpuno prirodan način, ali za europski iskorak treba nam udruga i certifikat o sljedivosti. Unutar udruge istarskog pršuta, istarskih pršutara, napravili smo jednu sljedivost gdje nas prati certifikacijska kuća. Dakle, evo, ja sam prošle godine prvi put startao sa domaćom
domaćim tim životinjama iz susjedne općine Svetog Petra u šumi. Prošle godine bila je to jedna test proba, ove godine idemo certificirati. Dakle, certificirat ćemo šta ta životinja jede, u kojim je ona uvjetima, dakle, bit će certifikacija koja je pasmina, s čim se, dakle, hranila i s koliko smo mi nju mjeseci dopremili u klaonicu da bi došao taj pršut ovdje u pršutarnu. I nakon godinu dana to certifikacijsko tijelo koje nam prati slijed od početka do kraja, da će nam poseban žig gdje taj pršut će imati na sebi koji je on zaštićen, da on može poći van, dakle, tako da potrošač bude siguran da je to domaća ishrana, domaća životinja i rađeno na jedan prirodni način kako smo ga mi upravo u Istri i zaštitili. Znamo da vinari, poglavito istarski, velik dio svoje proizvodnje prodaju u svojim kušaonama. Nadamo se da su i pršutari na tom tragu. Evo, meni iz godinu u godinu raste kako turisti dolaze u Hrvatsku, tako praktički oni čitaju, prate, obavješteni su i dolaze kucat na vrata i kaže prodajte mi pršut. Međutim, još nismo mi to dobro razvili i te kušaone, to nam je sljedeći korak, gdje ćemo onda imati i kušaonu i odmah i prodaju, da li je to onda 10 deka, da li je to kila, da li je to cijeli pršut, evo to je naš slijed sada koji dolazi. Znači malo kasnimo za vinima, ali evo tu smo mi u korak za njima. A kao što je Luka Modrić privukao pažnju javnosti pričom o drvenim kostobranima, tako je našu pažnju privukao jedan kameni pršut. To je posebna priča, valjda hoće i Bog tako da bude. Ja sam nekako lovac, ali lovac samo iz društva, iz druženja. Tako smo jednom prilikom bili u prirodi, imali smo jedan ručak i na jednom zidu, pošto su kod nas istarski zidovi suho zid i tako, i ja sjednem na jedan kamen. Kad se malo bolje pogledam, vidim ispod mene pršut. Pa sam rekao, da li je to moguće da se desi sa pršutima sam cijeli život i pršuti u prirodi ja nađem. Evo, vidite, tako reći, ne biste ni primijetili da je neka razlika, da nisu došli tako blizu. Čisti oblik istarskog pršuta, to je strašno.